U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama, braćo i sestre. Gospodine, smiluj se, Gospodine, smiluj se, Kriste, smiluj se, Kriste, smiluj se. Gospodine, nemoj zaboraviti Gospodina, Boga svoga, koji te izveo iz zemlje egipatske. Mnoštvo, ja sam kruh živi, koji je s neba sišao. Tko bude jeo od ovoga kruha, živjet će uvijeke. Na svakoj misi kruh i vino pretvaraju se u tijelo i krv Kristovu, koji se daju za ljude, što simbolizira Kristovu žrtvu. Misa je također i gozba na kojoj Božja djeca pristupaju istom stolu, jedu i piju u zajedništu, u ljubavi. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Učini, Gospodine, svu kršćansku braću i sestre dionicima punog euharistijskog zajedništva. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Otvori, Bože, srca svih ljudi da u potrebnima prepoznaju poziv na djelotvornu ljubav. Molimo te. Starovi i matri mi oče. Evo jaganca Božijega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Oca postavljeno, strago tijelo Isu. I blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Evanđelja u svoje programe i da se nadahnju evanđeljem u služenju svome narodu, molimo te. Gospodin Isus, one noći u kojoj bijaše predan, uze i kruh. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Nam divno sakramento ostaje uspojno muke svoje, podaj da molimo tako koji su sudjelovali u organizaciji i svete mise i procesije od naših pjevača,